Želio bih da se zahvalim u ime radnika koji su prisutni ovdje i u ime radnika koji nisu zbog epidemiološke situacije mogli biti tu i poštovanje NKT mjera, da se zahvalim prije svega našem preduzeću Čistoći, a onda i glavnom gradu na rješavanje jednog od krupnih pitanja naših radnika, stambeno pitanje. Želio bih da se zahvalim. Želio bih našim radnicima da poželim sreću, da dočekaju duboku starost u svojim novim domovima. Hvala vam svima još jednom.